Anto Ravlić iz Slavonskog Broda s kolegama iz trkačeg kluba već nekoliko godina dolazi na osječki polumaraton. Trasa im je zanimljiva. Nije monotona, znači ide se kroz grad pa se ide preko Drave. Jako je lijepa trasa. Lijepom trasom neki trče prvi put. Napunila sam jučer 40 godina i evo me danas prvi puta na polumaratonu. Prvi put sudjelujem na maratonu, nisam se uopće pripremala, idem na svježinu. Ovo je više rekreativno, tako da dobra zabava s ekipom, to je to. S brojem 1500 i za manje od 17 minuta kroz cilj je prošao i osječko-baranjski župan. Inače trčim i treniram kad god stignem, dobro mi je za posao, lakše odrađujem svoj posao i svakako svake godine sve više i više nas ima na trčanju, to je dobro. Na 23 stajališne točke uz trasu, a trčalo se gradom, trkače su pratili glazbenici, bendovi, plesne skupine. Povezali smo glazbu, kulturu, turizam, sport, znači nešto što nama treba, jedno bez drugoga ne ide. Tako je i bilo, uz glazbu sve je lakše pa i trčati, čak i junacima iz stripova.